Dobar dan i dobrodošli u Instrukcije TV. Ja sam Kristina Penzar. Danas ćemo vidjeti kako možemo primijeniti trigonometrijske funkcije još na nekoliko načina, to jest. Vidjet ćemo kako možemo primijeniti na krug, kružnicu i pravilne mnogokute i vidjet ćemo također primjenu trigonometrijskih funkcija izvan matematike. Pa ponovimo se za početak što znamo o krugu i što znamo o kružnici i o pravilnim mnogokutima. Dakle, imamo nacrtanu ovdje jednu kružnicu i unutra imamo nešto također nacrtano. Što je zapravo ovo? Ovo što smo nacrtali, to nam je obodni i središnji kut. Dakle, ovaj kut se zove obodni kut, ovaj se zove središnji kut. Što nam vrijedi? Središnji kut je dvostruko veći od obodnog kuta. Ovo ćemo koristiti u zadacima. Također sam napisala formule za opseg kruga, to je 2r pi, to jest opseg kružnice i površinu kruga r na kvadrat pi. Ovdje s druge strane imamo jedan trokut koji bi bio karakteristični trokut u nekom pravilnom mnogokutu. Dakle, što znamo o tako nekom trokutu? To je trokut je uvijek jednakokračni. Ovo je radijus kružnice, visina je VA, stranica trokuta označena je sa A. A ovaj luk malo je podebljani, to je oznaka L, dakle to je dio kružnog luka. Pa da vidimo formule. Površina nekakvog pravilnog enterokuta jednaka je N puta A puta VA kroz 2. Ovo je naravno formula za površinu trokuta, a imamo N takvih trokuta, prema tome je ovo formula za površinu enterokuta. Koliki je ovaj kut alfa? Budući da imamo N stranica, onda imamo n trokuta pa 360 stupnjeva, dijelimo sa n i dobit ćemo koliki je središnji kut alfa. I još imamo formulu za duljinu kružnog luka, dakle ovaj komad će nam u nekim zadacima trebati ili svejedno malo veći. On je jednak rp alfa kroz 180 stupnjeva. Pogledajmo sad prvi primjer. Dakle, kaže nam ovako, koliki je opseg kružnice koji je obodni kut nad tetivom duljine 16 cm ima mjeru 44 stupnja i 20 minuta. Pa napravimo si sliku. Dakle, nacrtajmo kružnicu i nacrtajmo jedan obodni kut nad tetivom duljine 16 cm. Dakle, recimo da je ovo tetiva duljine 16 cm. Sad što smo rekli da je obodni kut? Ovaj kut koji povežemo sa središtem kružnice, taj se naziva središnji kut, a obodni kut je kut koji povežemo sa bilo kojom točkom na kružnici. Dakle, ono što znamo da nam vrijedi, ako je ovo kut fi, onda je ovaj središnji kut 2 fi. Dakle, što nam je zadano? Tetiva je duljine 16 cm, a dakle, obodni kut na tetivom, to nam je kut fi. On je onda 44 stupnja 20 minuta. Što se traži u zadatku? Traži nam se opseg kružnice. Dakle, ovo je jednak upitnik. Da bi našli opseg kružnice, formula nam je O jednako 2rp. Što znači da moramo naći koliki nam je radijus kružnice. Otkud ćemo naći radijus? Pa radijus je ovo. Možemo se izvući ovaj trokut van. Dakle, ovo nam je bila tetiva duljine 16. Ovaj nam je kut 2 fi, a ovo nam je r. E sad, moramo iz ovoga izvući jedan pravokutni trokut. Kako ćemo to? Pa raspolovimo ovaj trokut na dva dijela i dobit ćemo jedan pravokut. Možemo i njega također nacrtati posebno. Ovdje nam je pravi kut. Koliko nam je sad ovo? Budući ovdje bio trokut jednako kraćan, jer ovo je r i r, ovo nam je naravno polovica od tetive, pa je to t pola. U našem slučaju t je 16, znači ovo je dugačko 8 cm. Ovo nam je r koji tražimo radijus. I što još znamo? Ovo nam je sve bio kut 2 fi. Budući smo trokut točno raspolovili, kut koji nam je ostao je upravo kut fi. Dakle, jednak je ovom obodnom kutu.
Možemo sad, koristeći ovo što nam je zadano, izračunati koliko nam je R. Dakle, što imamo? Imamo nasuprotnu katetu i hipotenuzu. Znači, radi nam se o funkciji sinus, pa možemo zapisati sinus fi je 8 kroz R. Znači, iz ovoga trebamo izvući koliko nam je radijus R. Množimo sa R, dobit ćemo R puta sinus fi jednako 8. Dijelimo sa sinus fi i dobijemo R jednako 8 kroz sinus fi, možemo uvrstiti, to je 44 stupnja 20 minuta. I izračunamo. Dakle, imamo 8 podijeljeno na sinus 44 stupnja 20 minuta i ispadne nam da je to 11,4477 kad se zaokruži na 4 decimale centimetara. Nama se traži koliki je opseg. Znači, uvrstimo R unutra i dobit ćemo, pomnožimo samo s 2. Znači, 22,895, znači možemo zaokružiti na 22,9 pi centimetara. I primjer smo riješili. Drugi primjer. Dakle, pitanje je kolika je površina pravilnog deveterokuta opisanog kružnici polumjera 8 cm. Pa napravimo si malu skicu. Dakle, ne moramo nacrtati cijeli deveterokut, nego samo jedan karakteristični trokut od tog deveterokuta. Znači, to je jedan jednakokračni trokut. I pravilni deveterokut je opisan kružnici, što znači da je kružnica ovako iznutra. I ono što nam je važno, dakle, radijus kružnice, on nam je upravo jednak visini ovog jednakokračnog trokuta. Dakle, R je jednak upravo visini trokuta. Što znamo? Znamo da je polumjer R 8 cm. To nam je jedini podatak, ali nam je on i dovoljan. Znamo da se radi o deveterokutu, što znači da je N jednako 9. I traži se površina pravilnog deveterokuta. Možemo označiti sa P9, jednako je upitnik. Pa čemu će biti jednaka površina pravilnog deveterokuta? Znači, P9, površina pravilnog enterokuta je N puta površina jednog jednakokračnog trokuta, znači u ovom slučaju 9 puta A puta VA kroz 2. VA smo rekli da je upravo jednako radijusu R, pa je to onda 9 puta A puta R kroz 2. Dakle, radijus nam je zadan, on je 8. Ono što moramo naći, to je kolika je stranica A. Znači, što je stranica A? Ovo ovdje, a kako ćemo nju naći? Ono što još možemo izračunati je ovaj kut središnji, označimo ga s alfa. Budući se radi o pravilnom deveterokutu, alfa ćemo dobiti tako da 360 stupnjeva podijelimo s 9. (3) 360 s 9 = 40, što znači da nam je ovaj središnji kut jednak 40 stupnjeva. E sad, izvucimo si jedan pravokutni trokut. Dakle, imamo ovako. Ovo nam je, znači, to smo ovaj trokut izvukli van. Ovdje nam je pravi kut, visina je upravo jednaka radijusu R, a dole stranica jednaka je A pola. I znamo ovaj kut, dakle, to je pola ovog kuta alfa, prema tome je to 20 stupnjeva. I sad imamo nasuprotna kateta kroz priležeća kateta, to nam je funkcija tangens. Znači, tangens 20 stupnjeva jednako je A pola kroz R. Iz ovog dobijemo dalje, tangens 20 stupnjeva jednako je, ako ovo gledamo kao dvojni razlomak, to će nam biti kao A kroz 2 kroz R kroz 1, odnosno A kroz 2R. Množimo sve sa 2R i dobit ćemo da je A jednako 2R puta tangens 20 stupnjeva. R možemo uvrstiti, znači radijus nam je 8, pa je ovdje
2 puta 8, 16, puta tangens 20 stupnjeva. A to izračunamo. Znači imamo 16 puta tangens od 20 stupnjeva i to je jednako 5,8235 centimetara i trebamo sad samo uvrstiti u formulu za površinu. Dakle, P9 će biti 9 puta, a je 5,8235 puta, R nam je 8 kroz 2, znači možemo 8 i 2 skratiti, ostane nam gore 4, dole 1. Pa nam je P9 jednako stranica A puta 4 puta 9 je 36 i to nam iznosi 209,65 kad zaokružimo na dvije decimale centimetara kvadratnih. I našli smo površinu deveterokuta. I da vidimo jedan primjer primjena trigonometrije izvan matematike. Dakle, glasi nam ovako. Svjetioničar s vrha svjetionika visokog 30 metara vidi brod pod kutom depresije od 20 stupnjeva. Koliko je brod udaljen od svjetionika? Pa da vidimo što nam je dakle zadano. Svjetioničar s vrha svjetionika koji je visok 30 metara, znači ovo nam je 30 metara, označimo to sa H. Vidi brod pod kutom depresije od 20 stupnjeva. Znači, što nam je kut depresije? Ako gledamo da je ovo horizontalna ravnina, onda je kut depresije upravo ovaj kut. Znači, ovaj kut je 20 stupnjeva. Pitanje je koliko je brod udaljen od svjetionika. Znači, udaljenost broda od svjetionika možemo označiti s x. Pa sad, iz ovoga možemo nacrtati jedan pravokutni trokut. Znači, kako će nam on izgledat? Ovdje nam je pravi kut. Ovo nam je visina svjetionika 30 metara. Ovo je udaljenost broda od svjetionika, označili smo je u x. E sad, ovo nam je bio kut 20 stupnjeva, znači kut depresije. A čemu je taj kut jednak? On je jednak ovom kutu ovdje. Znači, ovaj kut ovdje je također onda 20 stupnjeva. A to je upravo ovaj kut u našem trokutu. I sad možemo jednostavno naći koliko je x. Dakle, imamo nasuprotnu stranicu, priležeću stranicu, pa nam se radi o funkciji tangens. Dakle, tangens 20 stupnjeva jednako je 30 kroz x. Množimo sve s x. Dobit ćemo x puta tangens 20 stupnjeva jednako je 30 i podijelimo s tangens 20 stupnjeva. Dobijemo x je jednako 30 kroz tangens 20 stupnjeva i to kad izračunamo dobit ćemo 82,42 metra. Znači x, to je udaljenost broda od svjetionika, nam iznosi 82,42 metra. Time smo završili našu lekciju i krećemo sa zadacima.